Dakle, Državni zavod za statistiku objavio podatak od ovih 2,4% rasta u drugom tromjesečju. U jednoj kratkoj rečenici, pa ću onda elaborirati moj osnovni komentar, to je na tragu naših očekivanja u Ministarstvu financija, odnosno u Vladi Republike Hrvatske, a također iz ovih brojki koje su danas objavljene, može se ponovno izvući nekoliko i dobrih, ali i nekoliko manje dobrih ili ja bih rekao upozoravajućih stvari koje ne vrijede samo za ovu brojku drugog tromjesečja, nego vrijede i za općenito strukturu našeg gospodarstva. Ajde, ovaj put ću krenuti onda od ovih loših, da ne bude da uvijek krenemo od dobrih. Dakle, što iz ovih brojki ponovno vidimo kao, ja bih rekao, upozoravajući dio, to je, znači, kada gledamo strukturi rasta, poglavito s ove rashodne strane, to je podatak da je zabilježena negativna stopa rasta izvoza roba, te isto tako dosta visok ponovno rast uvoza, kako roba poglavito, ali tako i usluga. Uvoz roba i usluga ima onu odbitnu stavku, dakle negativno doprinosi rastu BDP-a i to je ono što non stop i konstantno ponavljam. I ponovit ću opet, to nije pitanje samo kad kažemo o strukturnim iskoracima onoga što je u djelokrugu Vlade, nego svih nas skupa, cjelokupnog gospodarstva, a to je evidentna i još uvijek poprilično visoka uvozna ovisnost našeg gospodarstva i to je ono na što trebamo svi skupa staviti fokus, kako i na koji način dodatno jačati, snažiti domaću proizvodnju, stvaranje dodanih vrijednosti u Republici Hrvatskoj, kako bi ta uvozna ovisnost naravno bila što manja. Jer kad s druge strane pogledate ove dobre stvari na rashodnoj strani BDP-a, su nastavak pozitivnog trenda rasta osobne potrošnje. Dakle, osobna potrošnja u potpunosti prati trend rasta i općenito trend trgovine na malo, ali i trend rasta zaposlenosti, odnosno plaća. Ova stopa rasta od 2,7, ja bih rekao da je također na tragu naših očekivanja, a mislim da nas sve skupa može i treba radovati činjenica da je ponovno zabilježena jako visoka stopa rasta investicija, dakle nešto preko 8%. Kada gledate prva dva tromjesečja, dakle prvu polovicu godine, mi imamo stopu rasta investicija od gotovo 10%. Ali onda se opet vraćam na ovaj početni dio, evidentno je čim domaća potražnja zabilježi rast, bilo osobna potrošnja, bilo investicije, vidimo jaku uvoznu komponentu u tome svemu i to je ono na što treba staviti prije svega naglasak. Vratit ću se još na prvu rečenicu kad sam rekao na tragu naših očekivanja. Vi se sjećate da na onoj zadnjoj sjednici Vlade prije ljetne stanke smo predstavili smjernice ekonomske i fiskalne politike, da smo tada korigirali naše projekcije kao što su činili svi ekonomski analitičari u Republici Hrvatskoj, uključujući Europsku komisiju, MMF itd. Mi smo u našim korekcijama na više bili malo oprezniji, upravo iz razloga što nismo gajali pretjerano velika očekivanja od drugog tromjesečja. Dakle, ova stopa rasta od 2,4 je na tragu naših očekivanja. Tu moram reći da, naravno da mnogi gledamo na pojedine mjesece, u lipnju je zabilježen pad industrijske proizvodnje, međutim moram reći da je lipanj na makro razini zapravo čak poboljšao situaciju, jer je upravo ova visoki rast uvoza dobrim dijelom kontrahirao u lipnju. Dakle, da su nastavljeni trendovi kakvi su bili u travnju i u svibnju, što se tiče uvoza roba i usluga, ova stopa rasta bi bila čak nešto još niža. Dakle, što se tiče naše projekte za cijelu godinu, ona ostaje onako kako smo je prezentirali nedavno, tih 2,8. Naravno, treba pratiti razvoj situacije, treće tromjesečje još uvijek traje, veliki je naravno tu udio i doprinos i turizma, ali i ostali komponenti koje treba pratiti. Ja bih opet apostrofirao da danas sa proizvodne strane imamo dobru situaciju što se tiče i trenda trgovine na malo, na makroglobalnoj razini i građevinarstvo pokazuje dobre performanse nakon dugih niza godina pada. Naravno, u građevinarstvu se možda još više osjeti ova problematika strane ponude u smislu nedostatka radne snage i općenito problematika tržišta rada. Imamo i turizam koji, mislim da evo podaci pokazuju što se tiče izdanih računa, vrijednosti računa, ono što ja pratim, odnosno mi u Ministarstvu financija na dnevnoj razini, PDV pokazuje da ova sezona će biti, ja sam uvjeren, ponovno jedna dobra. Ne možemo očekivati stope rasta kao što smo imali proteklih godina, ali očito se pokazuje da naš sektor općenito turizma i sve što je vezano s turizam i dalje snažno i jako. I onda dolazimo do industrijske proizvodnje koja zapravo pokazuje da ima svoje puno jače amplitude, poglavito ovaj trend u drugom tromjesečju i ovo što je danas objavljeno da je zabilježena negativna stopa. Kada govorimo o
Što se tiče, dakle, ja mogu samo tumačiti ovo što je objavljeno u Državnom zavodu za statistiku. Oni su danas objavili podatke koji samo razgraničavaju između investicija, izvoza roba, usluga, dakle ne možemo razčlaniti odmah privatne i javne investicije, međutim mislim da je dobro znano i to mogu ja reći što se tiče proračunske strane, ne samo državnog proračuna nego šireg obuhvata opće države, dakle da javne investicije ovdje jako doprinose i više, ali svi skupa naravno bi htjeli i veću kontribuciju privatnih investicija. Važno je da one rastu, to je najvažnije, međutim naravno ja bih rekao da puno više treba stvarati dodatnih uvjeta i za dodatni rast privatnih investicija. Dakle, i Pelješki most, i željeznice, i luke, i sve ono što je znano, ja bih rekao, što je možda ovako najupečatljivije, najvidljivije, kao i neke druge investicije javnog sektora, su ono temelj, infrastruktura je temelj za bilo kakav daljnji iskorak u gospodarstvu, ali naravno zato i činimo ova porezna i rasterećenja, administrativna rasterećenja općenito, one stvari koje bi trebali olakšati i ubrzati što se tiče segmenta privatnih investicija. Na njima ipak ta ukupna priča i slika investicija bi trebala biti jače ovoga zastupnika. Otprilike odgovor je na vaše pitanje i ovo što sam do sada rekao, dakle globalni efekt, znači sjećamo se kad smo predstavljali zadnje projekcije i tad smo rekli da najveći broj ovih negativnih rizika na projekcije zapravo dolazi izvana. Nemojmo negirati ni ovo što imamo izazove doma. I treba ih vrlo jasno reći. Domaći izvori potencijalnih negativnih rizika prije svega su na strani ponude i tu prije svega apostrofiram opet tržište rada, odnosno radnu snagu. Što se tiče ovih globalnih efekata, naravno, što naše bliže okruženje, Europska unija, dakle i Njemačka, Italija kao naši vodeći trgovinski partneri, dakle brojke još uvijek ne možemo donositi. Zaključke da su ušli u tehničku recesiju, znamo i sami da to moraju biti dva tromjeseća za redom, ali u svakom slučaju to treba pratiti i ono znamo i sami da brojne naše kompanije na individualnoj razini rade, surađuju naravno sa partnerima i u Njemačkoj i Italiji, ali i u cijeloj Europskoj uniji. Europska unija još uvijek je, unatoč tome što je Europska komisija u zadnja dva navrata korigirala i revidirala projekcije na niže, zapravo Hrvatska je bila jedna od zemalja u onoj skupini gdje su korigirane na bolje, na više, zapravo pokazuje upravo, ja bih rekao, zabrinutost svih koji prate takve vrste trendova. A onda tome treba dodati i ove globalne, šire, pratite vi, jako dobro izvještavate sa ovih summita i G7 i neki drugi, naravno, sve su to, ja bih rekao, izazovi koji kada pretočite na Hrvatsku, mi kao smo duboko integrirani u globalne tijekove, nismo nekako tako jaki čimbenik koji može nešto pomaknuti, utjecati, dobar dio tih efekata je za nas egzogen, dakle ne možemo na njih utjecati, e onda se mi između ostalog opet trebamo dobrim dijelom posvetiti sebi, ono što ja volim kolokvijalno reći domaćoj zadaći, to je otprilike i na tragu ovoga što sam rekao, dakle kada jačate domaću i proizvodnju, domaće svoje čimbenike, dakle kada gledamo sa proizvodne strane i općenito ovih čimbenika koji doprinose rastu gospodarske aktivnosti, ono kako ja bih rekao, pojednostavno možemo reći rad, kapital i ona efikasnost upotrebe tih čimbenika i kapital i taj ukupna faktorska produktivnost, dakle taj doprinos i efikasnost tih čimbenika je koliko toliko na zadovoljavajućoj razini u plusu je, međutim čimbenik rada u ovom trenutku je sa negativnim predznakom. Dakle, to su sve stvari s kojima se trebamo baviti, odnosno pozabaviti, sve ovo što se događa vani, što pratimo, uzeti kao naravno vrlo važan element.